Posjećujemo Markovu špilju iz razloga što je to jedna od značajnih arheoloških lokaliteta u kojem se proslavila otok Hvar u užim i širim kontekstu na našim prostorima. A značajna je zbog toga što je Grga Novak u njoj potvrdio nalaze naše značajne kulture koje je on prema otoku Hvaru i nalazima iz Grabčeve špilje iz ranijih desetljeća uspio definirati kao posebnu kulturnu grupu. Znači, kulturna grupa koja pripadala kasnom neolitiku, dakle kasnom mlađem kamenom dobu. Međutim, tijekom njegovih radova tamo su ustanovljeni i ostali kulturni slojevi koji pripadaju tim najranijim prapovijesnim razdobljima na Mediteranu, možemo reći na našoj Jadranskoj obali. Markova špilja se nalazi na zapadnom dijelu otoka Hvara koji se zove Pelegrin, na jednom blagom brežuljku koja je okrenuta sjeveru, ali je značajno da je i sa sjeverne i sa južne strane postoje prirodne uvale s kojima je ona mogla komunicirati zbog određenih potreba trgovanja, eventualno razmijenje dobara itd. Uz ta prapovijesna razdoblja. U njoj Grga Novak radi arheološko istraživanje, negdje je počeo, mislimo, krajem 50. godina, nakon što je završio istraživanja u Grabčevoj špilji, pa se onda dolazi i do Markove špilje i znamo, zahvaljujući tim njegovim radovima, znamo da je Markova špilja otvorila kulturne slojeve u dubini od nekih 11,5 metara. Što je isto jedna prilično velika kulturna priča na ovim našim prostorima, gdje je on u stvari uhvatio sve te segmente života u prapovijesti otoka Hvara, a tako jasno i regije i Mediterana, odnosno Jadrana. I donio Markovu špilju, postavio na značajno mjesto u arheologiji, odnosno u prapovijesti naše Hrvatske domovine. U najdubljim slojevima Markove špilje otkrio je takozvanu, kako je mi zovemo u arheologiji, impresokardium keramika, koja pripada tom najranijoj fazi korištenja lončarije. Dakle, lončarija koja je otkrivena puno više tisućljeća ranije u području Bliskog istoka, ona je polako dolazila i na Mediteran i tako nekako je ulazila prema sjeveru kroz Jadransko more, pa je tako na neki način doletila i do Markove špilje. Čime se, a prema tim analizama i na drugim lokalitetima, kao na primjer Palagruža, Sušac, Vela Spila, Korčula ili dalje na sjevernom Jadranu, Djamina, Sredina, Cresu ili prema Istri i prema Trstu, ona se nekako širila od juga prema sjeveru, a vrijeme širenja se povezuje negdje oko 6000 godina prije Krista. Međutim, sa ovim modernim C14 analizama mi danas znamo da je taj prodor te kulture, dakle, išao polako, svakih određenih više desetljeća, pa je od juga prema sjeveru znamo da je tako prošlo nekoliko stotina godina da bi se ta kultura polako razvijela. A to je proces neolitizacije, odnosno širenja zemljoradnje sa Bliskog istoka prema Europi. Neolitik je razdoblje u kojem je mlađe kameno doba, dakle u kojem se pojavljuje razvoj lončarije. Međutim, na ovim našim prostorima mi već imamo informacije vezane za paleolitik, dakle za starije kameno doba, za razdoblje kada isto tu postoji naš čovjek koji funkcionira na ovim prostorima i radi. Međutim, u to vrijeme naš Hvar, Bač, Korčula, Šolta nisu bili otoci, nego je to sve bilo još uvijek kopno. Iz tog razloga što se otapljanjem leda koje je počelo prije nekih 20.000 godina, a trajalo je možda 8 do 9.000 godina, razina mora podigla za nekih 120 metara. Dakle, ovo što vi sada vidimo ovdje iz Markove špilje pa prema otoku Braču, to je sve nekad bila udolina gdje je tekla rijeka Cetina. Dakle, to je prostor u kojem su se ti paleolitski lovci lovili, sakupljali dobra
tako se hranili, pekli tu ribu ili divlje životinje i oni su tu funkcionirali na taj način. Dakle, širenjem zemljorade prema sjeveru iz tih bliskoistočnih prostora usko je povezano sa otkrićem lončarije, dakle proizvodnje keramike, odnosno za proizvodnju posuda od zemlje, od gline koja se miješa sa vjerojatno komadićima, ostacima materijala da bi se ta struktura stjenke ojačala i da bi ona bila čvršća, jer načinom kako se radi ta struktura, ona može se raditi zbog određene funkcionalnosti određene posude. Znači, određene posude mogu služiti za kuhanje, za pripremu hrane, za korištenje kod jela, ali također vrlo važno za čuvanje hrane. Dakle, ono što se proizvede na poljoprivrednim dobrima, jer kažemo zemljoradnja dolazi kao jedan novi pokušaj da se razvoj čovjeka prema njoj drugačije odvija. Dakle, sa time se pretpostavljamo i razvoj čovjeka i život u tim neolitskim zajednicama stvorio veće mogućnosti za jedan logičniji razvoj kojega smo proživjeli kroz ova razdoblja. Tako da je i dolazak te lončarije sa Bliskog istoka i na naše područje, na Jadran, također učinilo značajno jer se ti naši lokaliteti na istočnoj Jadranskoj obali uglavnom ti koji se koriste, to su na otocima uglavnom špilje, a na ovim ravničarskim krajima to su lokaliteti i naselja na ravnom, na mjestima u poljima gdje se ujedno i proizvodila hrana i tako se nekako osiguravali za život u onim težim uvjetima zimskim, čuvajući takvim posudama uglavnom ono što su proizveli na svojim poljima.